Pozdrav svima, idemo dalje s našim novim tutorialom. Do sada sam objasnio veliku većinu stvari koja nam je potrebna da bi što kvalitetnije radili u Lightroomu, a idemo sada napraviti još jedan korak dalje. Odabrali smo ovu fotografiju, prebacili se u Develop modul, znači idemo je obraditi. U nekim od zadnjih videa sam objasnio kako koristi gradacijski filter, tako da to svakako savjetujem da pogledate ako niste, a ujedno s njim je automatski vezan i radijalni filter. Razlika između ova dva filtera je ta što gradacijski povlači zapravo nekakve ravne linije, dok s radijalnim imamo nekakve krugove, ajmo tako reći. No prije nego što se bacimo na samo korištenje radijalnog filtera, idem brzinski obraditi ovu fotografiju, tako da evo čujemo se kroz nekoliko sekundi. Evo ga, naša je fotografija za sad gotova što se tiče neke polazne točke, još ćemo samo malo neke stvari iskorigirati. Spremni smo za sljedeću obradu. Kao što sam objasnio, evo da vidite samo gradacijski filter, možemo čisto označiti ekspozicija -50. Njega dok povlačimo imamo tako reći nekakve ravne linije, ovisno o tome kako ih rotiramo. Dok kod radijalnog filtera, dok ga odaberemo, možemo gore kliknuti ili stisnemo na tipkovnici Shift i M, on će također biti selektiran. Izbornik je identičan kao kod gradacijskog filtera, možete odabrati neke od ovih funkcija ili jednostavno tu ako sami odaberete bilo koju, to automatski bude kao nekakva custom funkcija. Ja rijetko kad koristim neke od ovih gotovih predložaka jer na primjer ne znam ako stisnemo na Blacks onda će on Black se u ovom slučaju povećati. Zapravo mi je puno jednostavnije da sam sebi zadam neke okvirne postavke koje želim i onda odmah krenem i obrađivati. I evo možemo sad okvirno odabrati ovako što smo podesili. Tu možemo pretpostaviti da imamo još neke detalje na fotografiji koje bi potencijalno mogli izvući. A obzirom da se tu sunce probijalo, možemo možda još malo pojačati te boje da idu prema toplijima, donji dio fotografije možemo učiniti malo hladnijim i sl. Ono što ovdje odmah trebate znati je da odredite samu tu mekoću ruba i hoćete li selekciju možda invertirati. Dakle, ono što će biti u našoj kružnici, hoće li to biti selektirano ili ono izvan nje. Evo ga, jednostavno kliknete lijevim klikom miša i ovako povučete i radite si oblik kakav god želite zapravo. Evo, ako smo s ovim zadovoljni, uvijek selekciju možemo i pomicati, dođemo tu mišem, opet lijevi klik i pomičemo gdje god želimo. Ono što bi sad htio reći da imamo nekakvih tu par varijanti. Kao što sam rekao, imamo opciju za invertiranje. Ako kliknemo, vidite zapravo promjenu koja se dogodila. Jednom je selektirano sve unutar ove naše selekcije, drugi put sve izvan. Osobno koristim ovu funkciju invertiranja, dakle da mi je sve što je u ovoj našoj kružnici da mi to bude selektirano. Samo bi sad objasnio nekakvih par kratica na tipkovnici. Ako stisnete tipku H, što nam automatski zapravo znači hide, ona će nam sakriti našu selekciju. Ako je opet stisnete, pojavit će se. Ako mišem dođete do ovog kružića, jednostavno ga pustite, vidjet ćete uz ovu crvenu boju zapravo što nam je sve selektirano, odnosno na što utječe. Ako izađete izvan toga i stisnete tipku O, na tipkovnici bit će jednak efekt. U ovom slučaju evo, možemo se igrati sa federom, sad tu znamo da je 77, ali vidite ako nam je na nuli taj rub kako izgleda. Evo budemo sa H sve sakrili, vidite kako nam trenutno rub izgleda na nuli, a ovdje vidite na 100 kako izgleda. Evo nekakva usporedba prije i poslije. Vratit ćemo ga na 76, to nam djeluje kao dobra postavka. Opet stisnem H i vidljiva nam je naša selekcija, naš radijalni filter. Ako slučajno imate možda crvene boje koje dominiraju u kadru, onda vam je jako nezgodno zapravo gledati crveno na crvenom, tako da zapravo ako na tipkovnici stisnete tipku Shift i O, možete mijenjati te boje. I odaberete si naravno onu koja vam najviše odgovara, ja ću u ovom slučaju vratiti na crvenu. Procedura obrade je zapravo jako jednostavna. Ovdje smo dodali sad jednu našu selekciju, samo ću opet stisnuti to da mi se ne prikazuje što je selektirano, ovako mi je lakše raditi. Ovdje imamo jednu selekciju, sad mi to možemo naravno modificirati, možemo povećavati temperaturu, mijenjati, to ćemo toplije, hladnije,
Možemo nešto ovako možda napraviti, pa to malo još potamnimo, možda sjene podignemo. I evo, ako smo otprilike zadovoljni s tim, ok. I uvijek možemo kliknuti na New i možemo dodavati nove naše filtere. Ako nam se ne sviđa neki, dođemo samo tu, kliknemo Delete na tipkovnici, on je pobrisan. Ili samo s ovim našim križićem, bilo gdje na fotografiji kliknemo, stvorit će nam se novi radijalni filter. Procedura je ovdje isto jednostavna. Tu je dobro što možete kombinirati možda gradacijski filter, ako želimo ovu fotografiju učiniti još malo toplijom. Odaberemo njega, odozdo pređemo, evo ga, dodali smo to gore, ipak nećemo baš da je toliko. I evo ga, vratimo se na radijalni filter i nastavimo raditi s njim. Ako želimo nešto dodatno posvijetliti, to ćemo opet jednostavno napraviti, možemo povećati našu ekspoziciju, dignuti cijene, evo, ovaj dio smo posvijetlili. Također, jednako kao kod gradacijskog filtera, možemo određivati doseg, odnosno na što će se utjecati ova fotografija, to je naša selekcija, trenutačno nam je to ugašeno. Proces je identičan kao kod gradacijskog filtera, tako da to svakako savjetujem da pogledate jer će ovdje proći jako brzo. Ako odaberemo Color i kliknemo na njega, možemo ovdje doći i lijevi klik mišem, imat ćemo naš alatić za selekciju i trenutno imamo ovu našu selekciju koja nam je utjecala na gornju trećinu fotografije i gdje god da mi kliknemo na fotografiji, taj dio će nam se dodat, odnosno oduzeti, ovisno kakav točno efekt želimo. Evo, kao što vidite, promjena se događa svugdje gdje je drugačiji ton na fotografiji. Ako želimo povećavati naš doseg, evo ovdje smo selektirali samo jedne tonove, ako držimo Shift na tipkovnici i možemo dodati do 5 ovakvih alatića. Evo, sada ih trenutno imamo 5, ako dodamo negdje dalje, ovaj koji nam je bio prvi će nestati i prebaci se na novo mjesto. I ako sad usporedimo možda prije i poslije, evo vidimo nekakav doseg koji smo napravili. Ako držimo Alt na tipkovnici, možemo sve ove naše selekcije maknuti. Svakako savjetujem da pogledate kod gradacijskog filtera gdje sam jako detaljno objasnio cijeli ovaj dio, tako da se ne ponavljam ovdje bez veze. Isto tako imamo Luminance dio, kada kliknemo na njega možemo opet određivati koliko će gdje što utjecati. Možemo se manualno baviti s time da ovdje određujemo doseg, što želimo, što ne želimo. Također odabiremo samu mekoću svih tih rubova i cijelog dosega. Ako kliknemo na Show Luminance Mask, vidimo gdje ova naša maska sada utječe i to će se najbolje vidjeti na primjeru samog dosega, koliko ga mi možemo suziti, koliko možemo raditi fino podešavanje ili ga vratimo na puni doseg, odnosno na početnu točku. Ako želimo da nam program sam određuje, opet odaberemo ovaj naš koristan alat i gdje god da kliknemo vidjet ćemo koje se promjene događaju i koliko se naš doseg možda povećava ili smanjuje. Svakako ne može biti veći od ove selekcije koju smo radili, tako da ako kliknemo bilo gdje ovdje na ova polja izvan, selekcija će se uvijek vršiti na onom dijelu koji je zapravo i selektiran. Evo, ako nam ovo možda smeta, ugasimo masku, pa opet vidimo zapravo promjene koje nam se potencijalno događaju. Tu možemo to sve vratiti. Što se tiče radijalnog filtera, to je više manje sve objašnjeno. Na vama je koliko ćete nešto korigirati, treba poznavati samu fotografiju i prije nego što se upustimo u obradu, bilo bi dobro da znamo što i želimo postići s tom fotografijom, tako da onda u obradi doslovno u nekoliko minuta završimo cijeli posao. Evo, ja ću sad samo brzinski proći da finiširamo ovu fotografiju, pa budemo ubrzali taj video. Eto, to je neka takva osnovna obrada s kojom smo otišli malo prema toplijim tonovima. Ako tu resetiramo sve, vidimo usporedbu prije i poslije. Osim ovakve nekakve klasične usporedbe prije i poslije da resetiramo pa vidimo, možemo i tu dolje kliknuti i evo ga, odaberemo automatski da vidimo kako je izgledalo prije. Mislim da smo uspjeli dosta dobro obraditi. Ako primijetite, tu smo koristili kombinaciju gradacijskog i radijalnog filtera. Gore smo s radijalnim zapravo istaknuli još više naš nekakav zalazak. S gradacijskim smo dodatno dodavali da bude sve toplije
i sami miks svega i svačega nam je zapravo omogućio ovakvu jednu fotografiju. Sad, da li vi želite da ona bude ovako toplija ili kao kod polazne točke malo hladnija, to ćete naravno sami odlučiti. Za same dosege savjetujem da pogledate video za gradacijski filter, tamo sam jako detaljno objasnio i proces je identičan. Ono što bi sad ovdje htio ubaciti još kao nekakav bonus materijal je činjenica da ovdje imamo obrađenu našu fotografiju. Ako se vratimo na primjer na library, i ako nam je selektirana ta fotografija i ne znam, želimo primijeniti to sve i na druge fotografije, možemo držati CTRL na tipkovnici i selektiramo ovu fotografiju. I uvijek znamo po tome koja nam je selektirana što možemo i ovdje u navigacijskom izborniku vidjeti. Tako da ako ne znam, lijevim mišem ovdje kliknemo, vidimo da nam se to promijenilo. Ali naravno želimo imati ovu fotografiju selektiranu i sve što smo radili na njoj mi možemo sinkronizirati na drugim fotografijama. To ne znači nužno da će nam djelovati, ali opet vrijedi probati. Ako kliknemo dolje na Sync Settings, otvorit će nam se ovako jedan novi prozorčić. On nam nudi sve opcije koje mogu biti sinkronizirane. Ovdje ću odabrati sve kako sada je, kliknemo Synchronize i evo sve što smo sad radili će nam se primijeniti na ovu fotografiju. Ako kliknem na Develop, vidite ovdje usporedbu prije i poslije, tu ćemo se vratiti. I evo sve zapravo kako smo mi radili na ovoj fotografiji nam je primijenjeno ovdje, a to vidite i po ovim postavkama s desne strane. Također mogli smo sinkronizirati gradacijski i radijalni filter, ali to obično izbjegavam jer fotografije uvijek budu drugačije kadrirane, tako da mi to i nema previše smisla. Ali evo ovdje možemo, nakon što smo napravili ovu selekciju, uzet ćemo malo gradacijski filter da posvijetlimo možda ovu pozadinu iza osoba. Evo ovako samo lagano prelazim tu mišem. Ako želimo simulirati opet možda potencijalno nekakvo sunce, odnosno neki izvor svjetla, budemo otišli malo prema toplim tonovima, pa ih ovdje gore dodamo. Evo sad vidite da ovdje imamo dodane 4 selekcije, ali ne moramo tu nužno ni stati. Prema toplim tonovima, evo ga tu, slobodno možemo malo i preći oko njihove glave. Dodamo novi filter, ako želimo nešto učiniti isto s donjim dijelom, možemo i to potencijalno, ili se prebacimo sad na gradacijski filter da malo posvijetlimo možda prednji plan fotografije. Evo ga, gotovo. I opet možemo završiti sve s radijalnim filterom. Što se tiče radijalnog filtera, to je usporedba prije i poslije. Što se tiče gradacijskog, ovo je što smo s njim dobili. I evo ako se tu vratimo, možemo opet kliknuti. Možda da nam se malo poravna. I on nam sad usporedba prije i poslije. Isto tako usporedba ove fotografije. Vidite da smo primijenili zapravo 90% onoga što smo radili na ovoj desnoj i samo smo sve zapravo finiširali uz korištenje radijalnog i gradacijskog filtera. Eto, toliko od mene. Hvala vam na pozornosti i hvala svima onima koji će kliknuti like na taj video. Ovdje sam se potrudio da video bude što kraći, tako da i čujete ovaj dio da lajkate video, tako da slobodno ga lajkajte. Ako niste, savjetujem da se i pretplatite na kanal. Do sada smo skupili dosta veliku bazu Photoshop i Lightroom tutoriala. Ako pomogne jednoj osobi, već smo puno toga postigli, tako da još jednom hvala svima, pa se gledamo u nekom od idućih videa. Pozdrav!